Nogometaš Osijeka u Split na derbi susret 29. kola Hrvatski Telekom prve lige protiv Hajduka. Stigli su nakon remija protiv Slavena koji ih je malo udaljio od te borbe za prvo mjesto sa aktualnim prvakom Dinamom. Hajduk je pak znao uoči ovog susreta da je Gorica pomalo iznenađujuće poražena kod kuće. Imao je prigodu eventualnim uspjehom u derbiju nadoknaditi još malo od tog bodovnog minusa i približiti se borbi za treće i četvrto mjesto u prvenstvu. U domaćim redovima nije bilo Mujakića zbog crvenog kartona, dok Nenad Bjelica nije mogao računati na Igora Silvu, Jurčevića, Grezdu i Brleka. Počelo je dosta oprezno s obje strane i praktički do polovice prvog dijela čekali smo na prvu prigodu. U 23. minuti Kaća Niklić je imao prigodu, tukao je iz 16 terca Osjećana, međutim blok gostujuće obrane zaustavio je taj pokušaj, lopta je završila udarcu iz kuta. Dvije minute kasnije, u 28. je prva prijetnja Osjećana, tuče Mjerez s ruba kaznenog prostora. Alenić vrštima prstiju odbija loptu u novi udarac iz kuta. Iz tog udarca iz kuta sa desne strane Bočka je uz pomoć vjetra pokušao tući izravno prema vratima, lopta je odsjela na mreži. U 34. minuti Mjerez lažnim kretanjem vara Simića, izlazi prema Kaliniću, međutim nije precizan, tuče pored vrata. U 40. minuti protunapad Osijeka preko Klein Hešlera, lopta od Mjereza stiže do Bohara, Kalinić međutim brani. I onda u 3. minuti sudačke nadoknade još jedna velika prigoda za Osijek. Bohar je uposlio Bočka na lijevoj strani, uslijedio je udarac iskosa, Kalinić je i taj udarac zaustavio. Nadmor se otišlo sa 0:0, tek što se krenulo u drugom poluvremenu, gosti su poveli. Jugović je ubacio s desne strane, Mjerez u skoku nadvisio Vuškovića i neobranjivo tukao za Kalinića. Momčad Nenada Bjelice stigla je do prednosti. Nakon toga malo smo vidjeli od pravog nogometa. Osjećani su se povukli, čekali svoju prigodu. Hajduk pak nije imao ideju na koji način osujetiti osječku obranu. U 64. minuti pokušao je Bohar glavom, Kalinić je bio spreman. Hajduk je i dalje na neki način tražio prigodu, ali do nje nije dolazio. U 85. minuti stvari su se dodatno zakomplicirale za Spličane, nakon što je drugi žuti, isključujući crveni karton, dobio Marko Fossati. U sudačkoj nadoknadi, u toj njenoj prvoj minuti, Livaja je tukao glavom, otišlo je to pored vrata, a u 6. minuti sudačke nadoknade, Erceg je imao prigodu potvrditi osječku pobjedu, no njegov udarac Kalinić je uspio obraniti. Hajduk je ostao bez udarca u okvir prema osječkim vratima, a Osječani nose vrijedna 3 boda iz Splita. Pa čestito bi moje momčadi na zasluženoj pobjedi. Mislim da smo 96 minuta bili bolji, bolja ekipa na terenu, stvarali dobre šanse u fazi obrane, stvarno bili skoro pa perfektni. Hajduku smo dali samo jedan šut u prvom poluvremenu ovdje na polju. Stvarno moram izreći veliki kompliment moje momčadi, a prema naprijed bili opasni. Prvo i drugo poluvrijeme, naravno nakon zabijenog gola malo se povučeš, pokušaš biti kompaktniji, ali sve u svemu na kraju apsolutno zaslužena pobjeda. We changed system tonight because we lose two central defensive player. But this is no excuse, no system, it's not tactical. They play better than us. They deserve to win this game.